Evo, upravo sam uputio zastupničko pitanje ministru financija Marku Primorcu, u kojem ga pitam koje je obaveze preuzela hrvatska vlada, budući da su banke odustale od spora pred Međunarodnim centrom za rješavanje investicijskih sporova, nešto je hrvatska vlada trebala dati za uzvrat. Postoji bojazan da je vlada zapravo to odustajanje platila svojim iskazom kojeg je dala pred sudom Europske unije, gdje je rekla da su se svi hrvatski potrošači koji su konvertirali kredite zapravo odrekli prava na obeštećenje. To je laž, dakle vlada je dala lažni iskaz pred sudom Europske unije. Moguće da je to dio ovog sporazuma, iako ne vjerujem da su toliko neinteligentni da bi to stavili u sporazum, ali je očito da je to bio dio tog dila s bankama. I morate znati, na primjer, da je poljska vlada pred sudom EU zauzela stav u korist svojih potrošača i sud Europske unije je presudio u korist poljskih potrošača, a što se tiče hrvatskih potrošača je oprao ruke, jer je hrvatska vlada uzela stav koji ide u korist banaka, a kontra hrvatskih potrošača. Tu je oštećeno 55.000 hrvatskih obitelji. Žao mi je što se u javnosti više o tome ne govori. Određeni mediji su počeli sad pisati o tom sporazumu između banaka i hrvatske vlade, ali taj je sporazum proglašen povjerljivim. Pitam se što taji, dakle, hrvatska vlada, zašto ne izađe pred hrvatske građane i kaže na što se to obvezala. Mi svi vjerujemo da bi hrvatska vlada trebala raditi časno, pošteno u interesu hrvatskih građana. Ako tako radi, čega se srami i zašto ne objavi taj sporazum? Ja sam tražio od ministra Primorca da se taj sporazum javno objavi ili da se barem meni kao zastupniku dopusti uvid u taj sporazum. Vidjet ćemo što će ministar Primorac odgovoriti.